Poštovane dame i gospodo, dragi uzvanici, cijenjeni predstavnici institucija i saveza, srdačno vas pozdravljamo. Pozdravljamo predstavnike Ministarstva poljoprivrede, Hrvatskog sabora i državnih agencija, dužnosnike županije i općine, predsjednike uzgojnih saveza konjskih pasmina, naše cijenjene konjogojice, jahače i zapregare, načelnicu općine Sunje Ivanku Crnko, načelnicu općine Majur Klementinu Karanović, načelnika policijske postaje Sunja Ivana Barića, predsjednicu općinskog vijeća Mateju Kozarić i ostale vijećnike, mještane Sunje i sve drage posjetitelje. Dobrodošli na 29. državnu konjogojsku izložbu u Sunji, gdje s ponosom nastavljamo tradiciju koja njeguje naše kulturno, gospodarsko i stočarsko nasljeđe. Svečani mimohod jahača i zaprega ponosno je prošao našim ulicama, a sada nam slijedi službeno otvorenje ove veličanstvene. Još jednom vam želim toplu dobrodošlicu na svečanost otvorenja. Molim vas da sada svi zajedno ustanemo jer slijedi intonacija Hrvatske državne himne Lijepa naša domovina.
Zamolila bih vas da i dalje ostanemo u stavu mira, obilježimo trenutak tišine i zahvalnosti, minutom šutnje odajmo počast svim poginulim i nestalim braniteljima, civilnim žrtvama i svima onima koji su položili svoje živote za slobodnu Hrvatsku. Vječna im slava i hvala. Stručni žiri koji se sastoji od Jelice Dugač, načelnice općine Majur Klementine Karanović i doktora znanosti Željka Knezića pomno će ocijeniti svaku zapregu i kočiju te dodijeliti priznanja najboljima. I ove godine publika također odlučuje. Na listićima ćete odabrati broj najljepše kočije, a na kraju programa saznaćemo 2 pobjednika, jednog po izboru žirija, a drugog po vašem izboru. Pozdravna riječ pripada domaćinu manifestacije. Pozivam načelnicu općine Sunja, gospođu Ivanku Crnko, da nam se obrati i uputi nekoliko riječi dobrodošlice. Dobar dan. Poštovane dame i gospodo, dragi uzgajivači, ljubitelji konja i cijenjeni gosti, velika mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime organizatora i u svoje osobno ime na 29. državnoj konjogojskoj izložbi u Sunji. Ovaj događaj nije samo prilika da predstavimo najbolje što hrvatsko konjogojstvo ima za ponuditi, već i trenutak da odamo priznanje svim vrijednim ljudima koji svojim znanjem, trudom i ljubavlju prema konjima čuvaju i razvijaju ovu plemenitu tradiciju. Konj je kroz povijest bio mnogo više od radne životinje. Bio je simbol snage, slobode i ponosa. Danas, u moderno doba, konjogojstvo ima i gospodarsku, sportsku, kulturnu i turističku važnost. I upravo ovakve manifestacije pokazuju koliko je važno njegovati ovu granu stočarstva i ulagati u njezin razvoj. Zahvaljujem svim izlagačima i uzgajivačima koji su danas ovdje. Vaša predanost i kvaliteta koju izlažete ponosu cijele Hrvatske. Hvala i svima koji su sudjelovali u organizaciji ove izložbe, kao i svima vama koji ste došli podržati ovaj vrijedan događaj. Neka ova izložba bude mjesto susreta, učenja, suradnje i ponosa. Želim vam svima ugodan boravak i uspješan dan. Hvala vam i službeno otvaram 29. državnu konjogojsku izložbu. Hvala. Molimo zaprege dok su govori da lagano kruže. Među nama je danas i uvaženi gost iz susjedne Slovenije, gospodin Anton Simonšek, predstavnik slovenskog združenja Rejcev konj pasme Posavec. Pasmina Posavac, prepoznatljiva po svojoj izdržljivosti, mirnoći i svestranosti, uzgaja se i u Sloveniji, gdje također ima dugu tradiciju. Molimo gospodina Simonšeka da nam se obrati s nekoliko riječi. Dok nam gospodin Simonšek prilazi, čast nam je čuti i gospodina Josipa Humeka, predsjednika Lipicanac kao kraljevska pasmina, poznata po eleganciji, plemenitosti i dugoj povijesti, ima svoje čvrsto mjesto i među hrvatskim uzgajivačima. Pozivam gospodina Antu Medvidovića, predsjednika Hrvatskog središnjeg saveza uzgajivača Lipicanca, da nam se obrati. Lijepi pozdrav svima u ime Hrvatskog središnjeg saveza uzgajivača Lipicanaca. Evo, čestitovi prije svega organizatorima na ovakvoj priredbi. Dakle, to je već 29. državna izložba Hrvatskog Posavca, gdje aktivno sudjelujemo i mi sa našim
izvornom pasminom Lipicanac. Tako smo i ove godine podržali ovu manifestaciju. Dakle, pozdravljamo sve uvažene goste, organizatore, domaćine. Što se tiče uzgoja Lipicanaca, znamo sami to također autohtona pasmina kao i posavci i hladnokrvnjaci. Danas smo tu sa dvije kolekcije kobila, dakle imamo kolekciju starijih kobila i kolekciju mlađih kobila. Prikazan je jedan dio, samo također imamo i zapregu ovdje sa lipicanskim kobilama u povorci. I evo, želim dobru suradnju i do iduće godine ćemo i mi vas pozvati na našu državnu izložbu Lipicanaca. Dakle, također će biti zastupljene isto i druge dvije pasmine, autohtone, i posavci i hladnokrvnjaci. Tako da ćemo imati suradnju. Do sad smo već imali dosta dobru suradnju, a sad ćemo još više to razvijati i surađivati svi skupa. Evo, zahvaljujem. Hrvatski hladnokrvnjak kao brojčano najbrojnija izvorna pasmina konja u Republici Hrvatskoj ima posebnu ulogu u očuvanju biološke raznolikosti zaštićenih krajolika. Pozivam gospodina Miška Šklempu, predsjednika Središnjeg saveza udruga uzgajivača konja Hrvatskog hladnokrvnjaka, da nam se obrati. Poštovani uzgajivači, poštovani posjetioci, draga Marijana, dragi Mato, svi oni koji nešto znači u konjogojstvu i žele doprinijeti konjogojstvu. Evo, meni je osobito čast da vas mogu pozdraviti u ime 1600 obiteljskih gospodarstava koja na svojim gospodarstvima imaju preko 13.000 konja hrvatskog hladnokrvnjaka. Znamo da je konjogojstvo jedina grana u Republici Hrvatskoj koja ima konstantno povećanje. Nadam se da i u novim mjerama ćemo ostati u toj priči, da nas neće izbaciti, iako ne vidim danas ovdje nema niti državnog tajnika, nema nam niti ministra, ali ok, mi smo tu da damo podršku ovim ljudima koji su branili Sunju. Zapravo, Sunja je malo mjesto, ali za Hrvatsku jako značajno. Zbog toga su konjogojci uvijek tu sa vama i bit ćemo dok nas bude. Evo, nadam se da ćemo uspjeti zadržati konjogojstvo na tim visokim granama, da ćemo ga unaprijediti i da ćemo imati podršku sa državnog vrha. A vi uživajte u ovoj ljepoti, jer to jedino mogu napraviti konjogojci. Zato želim vam ugodan boravak danas u Sunji.